Dobar dan poštovani gledatelji i dobrodošli u vijesti Osječke televizije. Nakon 10 mjeseci svojevrsne karantene, dio štićenika doma za starije osobe na Drinskoj opet se može slobodno kretati te primati posjete u otvorenom dijelu objekta. To popuštanje mjera odnosi se na štićenike koji su se cijepili, a kojima je danas istekao drugi tjedan od druge primljene doze cijepiva, kao i na one koji su preboljeli koronu. Od 310 štićenika takvih je oko 120, dok ostali strpljivo čekaju idući tjedan u nadi da će stići nova tura cjepiva kako bi se i oni procijepili. U domu na Drinskoj trenutno nemaju COVID pozitivnih korisnika, a oni za koje do daljnjeg vrijede mjere ograničenja kretanja vrijeme krate čitajući, družeći se do 5 u skupini, dok oni vješti u radionicama šiju zaštitne maske i druge rukotvorine. Štićenici koji se opet mogu slobodno kretati ističu da im je najviše nedostajao kontakt s članovima obitelji, ali i šetnje na relacijama po vlastitom izboru. U Hrvatskoj je od jučer do danas zabilježeno 516 novih slučajeva zaraze koronavirusom, pa je broj aktivnih slučajeva danas ukupno 2974. Među njima je 1196 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 101 pacijent. U protekle 24 sata oporavilo se 450 osoba, a preminulo je 18 osoba. U Osječko-baranjskoj županiji i dalje se nastavlja smanjenje broja oboljelih, pa je od 319 testiranih uzoraka 16 pozitivno na koronu. U bolničkom liječenju je 88 osoba, preminule su 4 osobe u dobi od 72 do 89 godina. Tomislav Dijanić, voditelj službe za epidemiologiju Zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije, na konferenciji stožera iznio je podatak i kako je na područje Osječko-baranjske županije do sada pristiglo 6030 doza cjepiva. S prvom dozom cijepljena je 3651 osoba, dok je drugu dozu primilo 2956 osoba. Prijedlog zakona o sjemenu, sadnom materijalu i priznavanju sorti poljoprivrednog bilja u Hrvatskoj je naišao na kritike, ali i zabrinutost niza udruga koje su dali svoje primjedbe u postupku elektronskog savjetovanja. Jedna od najvećih zamjerki bila je zabrana uzgoja domaćih sorti, no stručnjaci ističu kako upravo ovaj zakon omogućava zaštitu hrvatskih autohtonih sorti. Iz Ministarstva poljoprivrede stiglo je i pojašnjenje kako se prodaja proizvoda, plodova dobivenih od sjemena neregistriranih sorti neće mijenjati niti dodatno regulirati. A novi zakon regulira isključivo prodaju sjemena i sadnog materijala kao što su voćne sadnice i presadnice, pupovi i sl. Ne zabranjuje malim proizvođačima za potrebe proizvodnje hrane obavljaju sjetvu sjemena iz vlastitog uzgoja od materijala sorti koje nisu registrirane, niti ih ograničava u stavljanju plodova na tržište dobivenih upravo od tih sorti. Zahuktali su se radovi na energetskoj obnovi i kompletnom uređenju društvenog doma u Čepinskim Martincima, čija je ukupna vrijednost oko 1,2 milijuna kuna. Zgrada društvenog doma stara je 65 godina i vapila je za temeljitom obnovom za koju je vodstvo općine Čepin uspjelo osigurati 760 tisuća kuna bespovratnih sredstava i to posredstvom Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja. Dodatnih i također bespovratnih 320 tisuća kuna odobrilo je Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije, dok će razliku od oko 100 tisuća kuna osigurati općina Čepin. Prema riječima zamjenika načelnika općine Ivana Žeravice, ugovoreni završetak radova na društvenom domu je svibanj ove godine, kada će stanovnici Čepinskih Martinaca dobiti nov i moderan prostor za održavanje svih društvenih aktivnosti i događanja, a koristit će ga lokalno, kulturno, umjetničko, lovačko i druga društva. Košarkaši Vrijednosnica Osijek u osjetno oslabljenom igračkom izdanju nisu uspjeli iznenaditi favoriziranu momčad Zadra u susretu četvrtfinala nacionalnog kupa Krešimira Ćosića odigranom bez gledatelja u maloj dvorani Osječkog gradskog vrta. Zadrani kao branitelji lanjskog naslova osvajača kupa pobijedili su rezultatom 81-75. Iako oslabljeni bez ozlijeđenih Kujundžića, Pajića, Klerensa i Čelebića, osječki su brokeri s trojicom juniora i jednim kadetom u početnom sastavu pružili dostojan otpor Zadranima. Napadački su u domaćim redovima najraspoloženiji bili Topolović s 22, Lakić 14 i Porobić s 13 postignutih pogodaka.
I za kraj vrijeme, sutra će biti djelomice sunčano uz umjerenu naoblaku, samo na krajnjem istoku uz mogućnost za vrlo malo mjestimične kiše. Diljem zemlje i dalje će biti iznad prosječno toplo. Na kopnu će puhati slab do umjeren, u gorju umjeren do jak jugozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka kretat će se od 4 do 9, a najviše dnevne diljem zemlje između 13 i 18 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, vidimo se i u Dnevniku od 18 sati. Lijep pozdrav!